uvijek se igram na morskoj obali i još uvijek se dobro sjećam da sam vidjela. Vidjela sam moje roditelje i sestru. Jednoga dana sam vidjela snijeg na vrhu planine. Upravo sam bila počela da razlikujem one koji će biti nesrećni. Crvena je kiselkasta kao jagoda, snažna kao gnjev i bolna je kad se pojavi na odranom koljenu. Ako se sunce nagne da posmatra kišu kako pada, sve boje ujedinjene tada predstavljaju dugu.